Ispred gradske knjižnice Preško okupila su se djeca iz osnovne škole Preško i osnovne škole Horvati u sklopu projekta Vrtovi susreta. Okupljanje djece je označilo početak parade, koja je vodila do gradskog parka Preško gdje su se održali dani susjeda. Ovo okupljanje pružilo mališanima priliku za igru i druženje, a starima za obnovu ili sklapanje novih prijateljstava. U parku ih je dočekala šarolika i živa publika, a raznovrsna događanja okupljene su čekala kroz cijeli dan. Na današnjem nastupu djeca će nam pokazati što su naučila tijekom radionica Vrtovi susreta, na kojima su izrađivali instrumente od recikliranih materijala te učili bubnjati i improvizirati uz podršku zagrebačkih bubnjara koji će ih i danas pratiti tijekom njihova nastupa. Super je bio nastup, odlično mi je vidjeti kako klinci izrađuju ove stvari od recikliranih materijala i kako kombiniraju zapravo ekologiju i muziku i super su mi zagrebački bubnjari i kako su se angažirali sa klincima sa posebnim potrebama. Ono što je dosta interesantno, djeca improviziraju, pozvali smo i drugu djecu da nam se ovaj dan pridruže, tako da je bilo zapravo jako puno djece koja su kako sa šuškalicama, tako i sa samim bubnjevima sudjelovali u programu. A kako ti je bilo danas? Super. Imao možda tremu prije nastupa? Malo. Kako je bilo najzanimljivije? Do sada su mi bili kada sam bubnja. To mi je bilo super. Jer ti je možda nastaviti bubnjati? Da. Danas smo imali jedan nastup sa djecom iz osnovne škole Horvati i djecom iz osnovne škole Prečko. Eto, bio je jedan fantastičan doživljaj ovdje sa našim malim bubnjarima, a zagrebački bubnjari su dali podršku i zahvaljujem Zelenom kliku kao i općini Trešnjevka na organizaciji ovog događaja. Dobar dan, evo mi smo ovdje iz Dobrovoljnog vatrogasnog društva Prečko. Danas smo na manifestaciji Dani susjeda u organizaciji mjesnog odbora Prečko i ovdje pokazujemo znači našim sugrađanima i djeci kako vatrogasci rade, jedan dio opreme im pokazujemo i imamo tamo vježbu vatrogasne kaplice gdje pokazujemo djeci kako se evakuirati iz škole u slučaju požara ili potresa. Da, sad imam tremu, dobar dan. Pa ja sam suradnik udruge Zeleni klik, ja sam savjetnik za životinjsko ponašanje i trener i tu smo onda zajedno zapravo organizirali kao mini radionicu za ljude koji hoće pojačati svoj signal, što bi zapravo značilo da ako u nečemu malo ljudi štekaju, trebaju malo pomoći, ne znaju kako nešto započeti ili ako su zapeli negdje, da im ja oko toga pomognem. Super. Kako je bilo danas? Super. Super. Što ste se danas vidjeli? Pa, konje, gašenje požara, prikupljanje priče i bubnjanje. A što vam je bilo najzanimljivije? Bubnjanje. Vam se svidjelo? Da.